Thank you. Our next speaker for 1 minute, Mr. Plenković. Hvala lijepa, gospođo potpredsjednice. Pozdravljam i čestitam našem izvjestitelju kolegi Landsbergisu i zahvaljujem povjereniku Dombrovskisu na predstavljanju ovoga paketa makrofinancijske pomoći od 1,8 milijardi eura, još jednog važnog doprinosa Europske unije financijskoj stabilnosti Ukrajine. Prošlog tjedna bili smo i izaslanstvo Odbora za proračun, Odbora za obranu i sigurnost i ja kao predsjednik delegacije za Ukrajinu u Kijevu. Shvatili smo vrlo zahtjevnu i tešku situaciju stabilnosti javnih financija Ukrajine, što zbog ratnih troškova, što zbog svih ostalih ekonomskih i financijskih problema u kojima se zemlja u ovom trenutku nalazi. Današnja poruka je važna politička poruka solidarnosti, jedinstva Europske unije i želje da pomognemo zemlji čiji veliki dio proračuna odlazi na troškove rata, troškove obrane i stoga smatram da je ovih 1,8 milijardi eura dodatni doprinos kontinuiteta naše jasne političke podrške Ukrajini u teškoj situaciji kada je suočena sa agresijom od strane Ruske federacije. Hvala. Thank you. Thank you, colleague. For 1 minute, Mr. Martin. Thank you, President. Of course, I agree with those who say that in the time of war, given the capital flight that Ukraine is facing, we have no option but to give them the